Umjesto da se opirete promjenama, prepustite se. Neka život bude sa vama, a ne protiv vas. Ako mislite da će život biti naopačke, ne brinite. Kako znaš da dolje nije bolje nego gore? Ko živi kako mu odgovara, neće umrijeti kako mu odgovara. Dobar čovjek se ni na koga ne žali. On ne gleda na greške. Da bismo se približili istini i pravdi, potrebno nam je lijepo i meko srce. Intelekt te vodi do vrata, ali te ne uvodi u kuću. Bez obzira kako vas ljudi zovu, vi ste ono što zaista jeste. Držite se ove istine. Živimo i umiremo. Ovo je istina sa kojom se možemo suočiti samo sami. Niko nam ne može pomoći. Zato pažljivo razmislite šta vas sprečava da živite onako kako želite. Nikad nije kasno da se zapitate: da li sam spreman da promijenim svoj život? Da li sam spreman da se promijenim? Koliko god da smo stari, kroz šta god da prođemo, uvijek je moguće ponovo se roditi. Ako je svaki dan kopija prethodnog, kakva šteta? Svaki dan je šansa za ponovno rođenje. Ali da biste se ponovo rodili u novi život, morate umrijeti prije smrti. Šta god da vam se dogodi u životu, ma koliko zabrinjavajuće stvari izgledale, nemojte ulaziti u očaj. Čak i kada sva vrata ostanu zatvorena, Bog će otvoriti novi put samo za vas. Budite zahvalni. Lako je biti zahvalan kada je sve u redu. Na svijetu ima više lažnih učitelja nego zvijezda. Pravi učitelj je onaj koji vas tjera da vidite svoju unutrašnju ljepotu, a ne onaj koji želi da mu se divite i da ga slijedite. Besmisleno je pokušavati znati kuda vodi put. Mislite samo na svoj prvi korak, ostalo će doći. Budite zahvalni. Lako je zahvaliti nakon što dobijete ono što želite. Zahvalite prije nego što dobijete ono što želite. Prava prljavština nije spolja, već unutra, u našim srcima. Sve mrlje možemo oprati vodom. Jedino što ne možemo otkloniti je ljutnja i loše namjere koje nam se drže u srcu. Ako želite promijeniti način na koji se drugi ponašaju prema vama, prvo biste trebali promijeniti način na koji se ponašate prema sebi. Ukoliko ne naučite da volite sebe potpuno i iskreno, nema načina da budete voljeni. Međutim, kada postignete tu fazu, budite zahvalni za svaki trn koji bi vam drugi mogli baciti. To je znak da ćete uskoro biti obasuti ružama.
Može postojati jedna mana u čovjeku koja prikriva 1000 vrlina ili jedna vrlina koja prikriva 1000 mana. Malo ukazuje na mnogo. Svemir je potpuno jedinstvena cjelina. Sve i svako je povezan nekim nevidljivim žicama. Nemojte slomiti nečije srce. Ne gledaj s visine na slabije od sebe. Nečija tuga na drugoj strani svijeta može natjerati cijeli svijet da pati, a nečija sreća može nasmijati cijeli svijet. Predaja nije slabost, naprotiv, to je snaga. Predaja prestaje živjeti u kipućoj vodi i počinje živjeti na sigurnom mjestu.